U gradu profesora Baltazara stajala je neobična kućica, ružičasta sa zelenim cvjetovima. U njoj je živio slikar Leo. On je bio vrlo marljiv. Slikao je po cijel dan, ali uvijek u istom stilu koji je bio njegov i samo njegov. Leo je živio osamljen. Jedini prijatelj bio mu je profesor Baltazar. Nažalost, osim profesora Baltazara, za Leove slike nije mario nitko. Stoga je Leo morao potražiti neki posao. Pokušao je prvo kao soboslikar. Zatim je pokušao sa slikanjem pješačkih prelaza. Nakon toga prihvatio se da obnovi izlizane pruge zebrama u zoološkom vrtu. No i tu je završio neslavno. Nitko nije mario za njegove zelene cvjetove na ružičastom. Preostalo mu je jedino da se vrati svome slikarstvu. Živio je teško, ali je čvrsto vjerovao da mora doći dan kad će ljudi shvatiti svu vrijednost njegova slikarstva. Bilo je to uoči Leovog rođendana. Profesor Baltazar razmišljao je kakvim bi ga poklonom obradovao, ali ništa mu nije padalo na pamet. A tada? Dosjetio se. Izumio je ekspres cvjetni lonac. Pravi dar za slikara Lea. Sretan rođendan, Leo! Čestitao mu je Baltazar i pozvao ga da se skupa provesele. Bio je to najljepši rođendan u Leovu životu. Nekoliko dana kasnije... Kakav divan cvijet! Uzviknuo je leptir Florijan. Ah, kakvi prekrasni leptiri! Zadivio se Leo. I toga časa bilo je sklopljeno još jedno prijateljstvo. Približavao se rođendan profesora Baltazara i Leo mu se htio odužiti. Samo kako?
Baltazarovu rođendansku proslavu prenosile su televizijske kamere u boji po cijelome svijetu. Tako su milijuni gledalaca vidjeli kad je stigao Leo sa svojim rođendanskim poklonom. Profesor je bio uzbuđen, a kad se digao zastor, svi su bili oduševljeni. Televizijske kamere prenosile su njihov ples milijunima očaranih gledalaca. I već idućeg jutra zgrada televizijske stanice bila je zasuta njihovim oduševljenim pismima. Florian Show postao je preko noći najpopularnija emisija, a nova moda munjevito je osvojila svijet. Zeleni cvjetovi na ružičastom susretali su se na svakom koraku, pa i na sasvim nevjerojatnim mjestima. Mora se priznati da je svijet sada izgledao puno veselije nego prije. Sasvim razumljivo. Leove slike postale su najslavnije slike na svijetu. No on je i dalje živio u svojoj skromnoj kućici, sa svojim cvijetom i sa svojim prijateljima leptirima. A oni su najviše uživali kad bi svoju čuvenu tačku izvodili samo za Lea.